Na Muljavi je od 18. do 21.8.2016. održan dječji izviđački kamp. To je dio projekta Reach for Change – Djeca putnici u organizaciji kreativne udruge Ruke iz Vojnića i voditeljice Milene Basare. U kampu je bilo 75 djece s područja općina Topusko, Vojnić, Barilović, grada Karlovca te nekih dijelova grada Zagreba. Sudjelovali su volonteri iz kreativne udruge Ruke, Ekodrom, Most Perna, izviđačkog odreda Vladimir Nazor iz Karlovca te brojni drugi. Bilo je tu rada, izviđačkih zadataka, radionica, pjesme i veselja, a jedan dan organizirano je i kupanje na bazenima u Topuskom. Milena Basara nam je predstavila ovaj projekt te dio rada kreativne udruge Ruke. Milena Basara, inicijator ovog projekta, u stvari ovaj projekt je moja ideja. Razrađen je zajedno sa udrugom Ekodrom, sa kolegicom Anom Hotko, no nažalost ona je morala zbog privatnih životnih okolnosti napustiti Hrvatsku i projekat se nastavlja dalje u suradnji sa Ekodromom. Projekat Reach for Change, Djeca putnici, koji je prošle godine na natječaju osvojio jednu od tri nagrade. Kroz projekat je namijenjen djeci i putnicima siromašnih općina, znači ruralnih sredina, i prvenstveno se sada odvija na području općine Topusko, Vojnić, Barilović. Obuhvatili smo grad Karlovac i dio grada Zagreba sa ovim kampom ovdje. Nalazimo se na našem drugom kampu na Muljavi, a projekat je započeo svakodnevnim čuvanjem djece u školi, djece putnika koji od završetka nastave pa do polaska kući nemaju gdje boraviti, nego su boravili u jednoj prostoriji u školi gdje su dve učiteljice volonterke radile sa njima. Naša suradnja sa učiteljicama se nastavila i preko ljetnih praznika i jedna od učiteljica sudjeluje kao volonterka u kampovima i volontere smo proširili. Nismo samo ostali na području naše općine i dalje, nego smo naše volontere potražili i dalje, a i sve su stručne osobe koje su obučene za rad sa djecom ili obrazovane za rad sa djecom isključivo. Partnerstvo se i dalje proširilo, tu su i odred izviđača iz Karlovca Vladimir Nazor koji je organizator kampove. Organizatori smo zajedno, oni imaju opremu, mi imamo financijska sredstva i tako smo se nadopunili. Danas u kampu imamo preko 50 djece, 55, a povremeno i 75 jer neki ni ne spavaju. Pa ih roditelji ujutro dovezu, ostave u kampu i vrate ih na večer kući i onda ponovo ujutro dođu. Ovo je treći kamp u stvari u nizu. Prvi je bio na mini kampić sa radionicama u Bukovici za vrijeme Ekodromovog festivala Tko pjeva zlo ne misli. I smo se prvi puta i upoznali sa Ivanom Petranovićem, voditeljem naših glazbenih radionica, ali on će vam puno više reći o tome i o djeci, kakva su djeca na području posebne državne skrbi i područja ruralnih sredina. Milena, recite nam, koji je budući projekt vaš? Imate nešto u pripremi? Pa ovaj projekat je sada, financira se od strane Reach for Change s mogućnošću na financiranje na 3 godine, gdje ćemo mi polako kroz te 3 godine pripremati i druge projekte. Poanta ove pomoći Reach for Change je da se razvije jedno socijalno poduzetništvo, da se uključi što veći broj dionika, da taj projekat na neki način počinje dobivati profit, ali ne profit u smislu da se mi bogatimo, mi i partneri, već da se ostavi održivost tog projekta. To će biti izazov na ovom području, s obzirom da je većina ljudi nezaposlena, to jest roditelja djece nezaposlena. Za sad smo podršku dobili kreativna udruga od Karlovačke županije i općine Vojnić i općine Barilović. Sad općina Barilović, nismo tražili financijsku pomoć, mada i ona nefinancijska je financijska, jer i njih to u suštini na neki način košta. Oni su nam obezbijedili za prvi kamp ručak za djecu na Korani, obezbijedili su nam konje za jahanje, obezbijedili su nam kajake za Koranu. I sada su nam obezbijedili pitku vodu i vatrogasnu cisternu koju ćete snimiti uz put, koja nas opskrbljuje ovdje sa vodom. Također su nas u Barilović opskrbili strujom i vodom.
općina Vojnić nas je financijski, Karlovačka županija nas je financijska i udruga Most Perna je uspjela od Sisačko-moslavačke županije dobiti jedan dio novaca za prijevoz djece za Muljave do Topuskog za bazene. Svoje dojmove prenijeli su nam Lola Lovrić iz Blatuše i Mihael Kartalija iz Novog Zagreba. Ja sam Lola i dolazim iz Blatuše, to je jedno selo između Voza i Topuskog. Je li ti ovo prvi kamp do sad? Da. Prvi? Da. I šta kažeš na ovo? Pa svidjelo mi se, htjela sam doći prošle godine, ali sam prekasno čula pa mi je onda smo se dogovorili s prijateljevom mamom da će ona reći kad bude bio kamp prijavljen. Odlično. Znači zadovoljna si sa ovim da. Ovdje i idući put dolaziš? Najvjerojatnije da. Za tebe. Šta ste radili u ovom kampu i kako je to bilo iskustvo za tebe? Pa u ovom kampu smo, na primjer danas smo sastavljali šator i učili smo radne stvari. Uh-huh. I pomagali jednom drugom. Jesi ti pjevala? Da. Ja sam Mihael Kartalija i dolazim iz Novog Zagreba. I kako ti se sviđa u ovom kampu? Jesi ikad bio na ovom području ovdje? Nisam bio, jer prvi puta sam u kampu. I lijepo je stvarno. Najveća logorska vatra. Jesi šta naučio ovdje? Vezat čvorove, signalizirati u ovom čovjeku. Odlično. Jesi stekao nove prijatelje ovdje? Da. Da. Otkud su ti prijatelji? Pošto vas ima ovdje sa više strana? Jedan je iz Novog Zagreba, jedan je iz Topuskog i još su neki tu iz Vojnića i Skalica. Za veseli glazbeni dio programa u kampu zadužen je bio volonter iz Zagreba Ivan Petranović, glazbenik i kantautor poznat i pod imenom Sebastian Do, sa svojim autorskim pjesmama za djecu. Ja sam Ivan Petranović, učitelj razredne nastave i nastavnik glazbene kulture u Zagrebačkoj školi dr. Ivan Merc. Radim u nastavi produženog boravka. Sa Milenom sam se upoznao ove godine na festivalu Tko pjeva zlo ne misli koji organizira udruga Ekodrom zajedno sa kreativnom udrugom Ruke. Sam radio glazbene radionice i sa djecom sam tamo radio ono što radim i sa svojom djecom za vrijeme nastave. U boravku, u slobodno vrijeme, s obzirom da sam glazbenjak, glazbenik i kantautor, onda pijemo moje autorske pjesme koje radim za njim. Bilo nam je lijepo na Ekodromu, na Tko pjeva zlo ne misli, pa su me zvali na ovaj prvi kamp što je bio u Velemeriću, evo me sad danas ovdje i na Munjavi. Djeca jako lijepo reagiraju, donosim sam izvečke, malo su svirali, pjevali, naučili su neke pjesme, čak smo u Novele Meriću napisali jednu pjesmu zajedno, vidjet ćemo do kraja druženja, ćemo možda i za Muljavu napraviti nekakvu himnu ovog celog druženja i sve skupo jako lijepo iskustvo. Znači vi ste uglavnom za glazbu zaduženi? Da, ja radim znači glazbene radionice i tako. Dobro, je li vam ovo prvi ovakav doživljaj? Pa je, ove godine to, kako smo krenuli sa Tko pjeva zlo ne misli na Ekodromu, ovo je sad treći put, zapravo prvi put da radim glazbene radionice izvan svog radnog mjesta, na koje se vraćam evo sad za par tjedana. Dobro. Dobro, usput recite nam nešto o svojoj glazbenoj produkciji, karijeri. Aha. Šta je vaša? Pa ja sam znači kantautor, pišem pjesme za... Dobro, meni su to sve nekako iste pjesme, ali ako bi podijelili i za odrasli i za djecu. Umjetničko ime mi je Sebastian Dow, kantautor, već sam izdao i album, jedno 10 singlova, doduše to jesu sve pjesme za odrastale, evo spremam se i nešto napraviti barem jedan singl za djecu. Aha, koliko sam vidio na internetu, to je neki blues, ne, možete svrstati nekako. Pa ja zapravo ne volim, uvijek kad bi me znali pitati, nikad to ne bi volio svrstavati, zato što mi je glazba nekakva avantura, pogotovo glazbena kreativnost
i onda se uđe malo u rock, malo u blues, malo u ska, reggae, može biti u jednoj pjesmi da se izmiješaju stili, tako da ne... Najvjerojatno će biti malo izleta i u elektronsku glazbu, ja to više preferiram ove akustične zvukove, tako da ne bi ja to definirao, ne znam. Ali sve je vaše autorstvo, znači? Da. I ove pjesme, sve što radim, ovdje su moje autorstvo. Dobro, puno hvala. Hvala.